Poštovani gledatelji Panorame Zagrebačke županije, želimo vam dobar dan. U prvom dijelu naše emisije odlazimo u općinu Gradec, a u drugom dijelu slijede turističke minute turističke zajednice Zagrebačke županije. Ostanite s nama. Općina Gradec svečanom sjednicom i nizom popratnih sadržaja obilježila je svoj dan. Općina Gradec u nedjelju 16. rujna obilježila je Dan općine, blagdan uzvišenja Svetog križa i Dan župe ranjenog Isusa. Svečanost je započela otkrivanjem i blagoslovom novoizgrađenog spomenika poginulim braniteljima Domovinskog rata Petru Filipčiću i Ivanu Kovačeviću iz Hagnja pod nazivom Spomenik znak života. Spomenik je otkrio general pukovnik u miru Mladen Markač uz pomoć načelnice općine Ljubice Ambrušec, a blagoslovio župnik župe ranjenog Isusa u Gradecu velečasni Stjepan Matojić. Vijence i cvijeće kod spomenika položili su osim generala Markača, načelnica općine Gradec i potpredsjednica Skupštine Zagrebačke županije Ljubica Ambrušec, župan Zagrebačke županije Stjepan Kožić, predsjednik Hrvatskog časničkog zbora Republike Hrvatske Branko Gačak te predstavnici braniteljskih udruga i roditelji i rodbina poginulih branitelja. Nakon toga brojni gosti nazočili su svetoj misi u župnoj crkvi ranjenog Isusa, a poslije mise i svečanoj sjednici općinskog vijeća općine Gradec uz Dan općine i blagdan župe. Svečanosti su nazočili brojni gosti i uzvanici koje je na početku pozdravila predsjednica vijeća Gordana Ivačin i na kojoj je o razvoju općine i budućim planovima govorila načelnica općine Ljubica Ambrušec. Kad sagledamo unazad godinu dana našeg rada i djelovanja u općini Gradec, mogu samo pobrojiti naše prije svega velike projekte. A to bih htjela reći da smo završili u konačnici, došli smo zapravo do raspisivanja natječaja za izvođače za našu rak ranu, rekla bih, a to je dječji vrtić koji nas pati već godinama u našoj općini. Dakle, natječaj je u tijeku, skoro će završiti i idemo u razgledavanje ponuda i nadam se da prva lopata, ovdje nasuprot nas, će se zabosti negdje u 10. mjesecu. Idemo u izgradnju dječjeg vrtića, to je prva stvar. Druga stvar, idemo u izgradnju također dva projekta, radimo malo usporedbe radi. S ove strane radimo dječji vrtić, a s druge strane radimo dvije mrtvačnice. Dakle, ljudi se rađaju i ljudi umiru, ali to su projekti koji moraju živjeti u našoj općini. Dakle, to su tri velika projekta koje ćemo ove godine odrađivati, a isto tako nastavljamo drugu fazu projekta od prošle godine. Ovdje nama sa lijeve strane niknuo je i novi nogostup, tako da naša dječica lakše dođu nesmetano prometom ovdje do centra. Od tu nedaleko 200 metara je osnovna škola, naša matična osnovna škola. Dakle, djeca nesmetano dolaze u centar družiti se ovdje. Ovdje je jedna dvorana gdje se oni inače druže, gdje se svi ostali druže. Dakle, to je isto jedna dvorana, ovo prekrasno zdanje ovdje je oko nas je nadstrešnica koju smo isto završili prošle godine. Pa i ove godine do kraja smo završili spremište za vatrogasno vozilo. Općina je zablistala, što je isto jedno vrlo bitno istaknuti, da je naša unutrašnjost općine, dakle naši uredi, kompletno po dužini, vidite koliko je metara dužine ove općine, zablistala je u potpuno novom sjaju, što znači da smo definitivno uredili naše urede i naše unutarnje prostore, ja bih to rekla od stropa do poda. Dakle, skidanje sve do žbuke, rađenje nove elektroinstalacije i svega onoga što je bilo potrebno, dakle od zidova, stropova, podova, namještaja i svega onoga što smo zapravo mogli unutra staviti za ugodniji boravak i primitak naravno svih vas koji nam srdačno dolazite u našu općinu. Aktivnosti općine pohvalio je i župan Zagrebačke županije Stjepan Kožić. Prije svega čestitke svim žiteljima općine za njihov dan. Ja ću reći čestitke načelnici i svima onima koji su se dosta dali da bi ta općina bila tu gdje jeste, kroz niz godina da se razvijala na korist svih onih koji ovdje žive i mislim da se po projektima i vidljivo na terenu koji se realiziraju moguće reći da se spada u jedne od razvijenih općina u Zagrebačkoj županiji.
Krenut ću možda i od toga, evo, to me stalno malo muči kad se govori kako te male općine valjda treba ukinuti jer previše troše profesionalci ko načelnici, a uglavnom su načelnik ili načelnica i možda jedno ili dvije osobe, a povlače izuzetno visoka i velika sredstva iz fondova Europske unije, a time stvaraju onda bolje i kvalitetnije uvjete za život i rad svih žitelja. I evo, još jednom čestitke za takav trud i sve ono što se čini. A ja stvarno mislim da bez malih sredina koji imaju na čelu svoje načelnike, pa i gradonačelnike, ili to nisu velike sredine, takvog razvoja tih projekata sigurno bilo ne bi. Evo, zato i Zagrebačka županija pripomaže svim našim općinama i gradovima, jasno da i ovoj općini Gradec. Evo, stojimo pred športskom dvoranom i osnovnom školom koje će krajem ove godine slaviti 10 godina od kad smo to gradili. To je, evo, objekat dvorana i škola vrijednosti skoro 31 milijun kuna koji je iz vlastitih sredstava financirala Zagrebačka županija, to znači iz vlastitog proračuna, i moram reći da je to tada bila prva škola u Hrvatskoj kao jednosmjenska nastava. Na svečanoj sjednici general pukovnik u miru Mladen Markač proglašen je prvim počasnim građaninom općine Gradec zbog sudjelovanja i iznimnog doprinosa u Domovinskom ratu. Naravno, mnogi se pitaju da li smo mi prebrzo zaboravili ljude i događaje iz Domovinskog rata. Ovo je primjer da nismo zaboravili. Danas smo otvorili spomenik. Ja se zahvaljujem vodstvu ove općine na tome i primam ovu povelju počasnog građanina kao obvezu da i nadalje radim za opće dobro. Primio sam ovu povelju iz ruku časne, poštene i odgovorne načelnice, koja iz dana u dan svojim radom potvrđuje kako se radi u svojoj zajednici. Potvrđuje ono, radite u zajednici s onoliko koliko imate, koliko možete i tu gdje živite. Tu treba postići rezultat, a onda je to rezultat ne samo za općinu, županiju, nego je to rezultat i za domovinu Hrvatsku. Nagradom za životno djelo nagrađen je Josip Boltižar, slikar iz Hagnja. Iduće godine će biti 50 godina od prve samostalne izložbe. I to je krenulo čisto kao amater, ja se to u svoj posao bavim tim i nisam ja nikad imao u planu da ću ja završiti jednog dana kao profesionalni slikar, ali to je sve dalje, sve se više to razvijalo i izložbe, počele su kolonije, družiti se sa kolegama slikarima i tako je to krenulo onda došlo do faze da jednostavno više nisam mogao baviti se profesionalno svojim poslom, nego sam morao odlučiti ili slikanje ili ovo drugo. Javno priznanje za dugogodišnju suradnju primio je župan Zagrebačke županije Stjepan Kožić i kipar Mate Turić, Mata Kroata, autor spomenika poginulim braniteljima. Da, pa meni to znači jako puno. Eto, zato općina Gradec me je zapravo prihvatila ko svog, jednostavno to je za mene puno znači. Jer nažalost ja u svom gradu Vrbovcu nisam dobio nikakvu potporu i meni to jako puno znači. Spomenik predstavlja dva jedra koji plove jedan prema drugom. Zato što jedro je simbol slobode, a branitelji se borili za slobodu. Jedro je simbol zajedništva, a svi zajedno su branili Hrvatsku. Jedro je simbol ljepote, a branitelji su branili lijepu našu. I tako zapravo, i još je jedan razlog zašto je jedro u ovom kraju, zato što smo mi dio nekadašnjeg Panonskog mora. Tako da jedro ima jako veliko značenje za cijelu ovu, kako bi rekao, i zajednicu, za cijeli ovaj kraj. U sklopu obilježavanja Dana općine Gradec dodijeljene su zahvalnice koje su primili Đurđica Kušec, Anita Batarelo, Lidija Šustek, Mlin i pekare Sisak, plinoinstalaterski obrt Škudaš instalacije. Nagrađeni su i vatrogasci Ivan Vajdić, Stjepan Kalinski, Josip Uršulin, Marko Dončević i Mio Ambrušec za 60-godišnje aktivnosti u vatrogastvu.
Godišnju nagradu općine Gradec primio je Vlado Starešec, ravnatelj osnovne škole, za idejno osmišljavanje i oblikovanje grba općine Gradec. Za zapažene rezultate i odličan uspjeh u školi nagrade su dobili Nikolina Ban, Zvonimir Tirić, Petra Tomičić, Elena Kalinski, Elena Bernadić i Tena Kalinski, a za uspjehe u sportu pod vodstvom Dijane Golubić, Luka Blažević, Lorena Funtak, Jakov i Andrija Glogoški i Patrik Pisačić. U programu na svečanoj sjednici program su pripremili učenici osnovne škole Gradec i VIS Gracija. Sudionike svečanosti pozdravili su uz Mladena Markača, župan Zagrebačke županije Stjepan Kožić, gradonačelnik Vrbovca Denis Kralj i izaslanik gradonačelnika grada Zagreba Dalibor Bastalec. U prostorima osnovne škole bili su izloženi radovi učenika kreativne skupine osnovne škole Gradec, slike i umjetnine Josipa Boltižara, Radovana Vojvodića, Lare Mucko, Elen i Tatjane Vučinović, dok je u prostorima općinske dvorane bila izložba Jedrenjaci u kamenu Mate Turića i radovi učenika Zadruge Perunika osnovne škole Gradec. Obnovljenu zgradu općine razgledali su saborski zastupnici Božo Petrov i Nikola Grmoja. Mogu samo reći da sam sa zadovoljstvom u Gradecu. Bio sam više puta i za mene je Gradec stvarno jedna općina koja ulaže u sebe, koja ulaže u ljude da mogu kvalitetnije živjeti. Svi projekti koje je općina Gradec skupa sa svojom načelnicom Ljubicom Ambrušec pokrenula su stvarno projekti koji zavrijeđuju stvarno samo pohvale. Kamo sreće da bude što je moguće više načelnika i takvih uprava koje tako dobro rade za ljude u njihovim općinama. Da se u općini dobro radi potvrđuje i predsjednik jednog od mjesnih odbora, Božo Hmelina. Ovako, mjesni odbor Tučenik se sastoji od 3 sela, to su Salajci, Tučenik i Buzadovec. Salajci ima 20 kućanstava, Tučenik ima 30 kućanstava i Buzadovec ima negdje oko 32-3 kućanstva. Zadovoljni smo sa suradnjom općine Gradec, ne samo mi, nego to vele svi predsjedniki mjesnih odbora i svi stanovnici, većina stanovnika općine Gradec, tako da je suradnja na nivou. S tim da imamo u mjesnom odboru, znači mjesni odbor, DVD, Udruga žena i NK Graničar. I svi skupa surađujemo, što je velika bit suština toga da su ljudi zajedno i tako mogu puno napraviti u suradnji. Sudjelujemo na svim značajnim manifestacijama, imamo i svoju manifestaciju, to je Lovrečevo, koja se svake godine redovito održava. Ponosni smo na to što možemo tako surađivati, tako da je to jedni pravi put. Okupljajući se kod općinske zgrade, gosti su imali prigodu kušati i specijalitete mjesnog odbora Podjales. Od početka, od kad je načelnica Ljubica Ambrušec preuzela mjesto načelnika, mi smo aktivni 100%, znači na svakom danu općine, na svakom uskršnjem ponedjeljku i na svim događanjima koja su vezana uz općinu Gradec. Znači mi radimo kolače, žene pripremaju kolače, izlažemo, aranžiramo stol, dolazimo na svako događanje i sudjelujemo 100% koliko možemo. Koliko je žena sudjelovalo i što se sve na stolu može naći? Sudjelovalo je oko 15-ak čak žena. Na stolu se mogu naći od delicija tipa slastica, znači kolača, slanih kiflica i onda nekakvi sirevi, pa onda recimo nekakvi špek, kobasice, znači od svega što se može proizvesti kod kuće. Narodno veselje nastavljeno je na školskom igralištu osnovne škole u Gradecu pod šatorom uz bogat gastro užitak u organizaciji općinskih mjesnih odbora DVD-a, sportsko-ribolovnih, lovnih i ostalih udruga općine Gradec, pa su se mogli kušati brojni specijaliteti, od vola na ražnju, šarana na rašljama i lovačkog gulaša do domaćih kolača i drugih tradicijskih proizvoda. Pa gledajte, mi imamo jako dobru suradnju sa našom općinom Gradec, sa načelnicom Ambrušec. Ona pomaže svim udrugama, svim mjesnim odborima, stvarno imamo jednu vrhunsku suradnju i onda mi vraćamo dobrim. Učestvujemo u ovoj akciji Dana općine da to malo objedinimo onako sve udruge na našem nivou, tu ribolovce, lovce,
mjesni odbori, ogranki žena, svi su tu, svi nešto kuhaju, svi nešto znaju i tako da napravimo jednu dobru atmosferu. Evo ove godine imamo, ako ste bili gore, i čak se i vol peče na ražnju. To je prvi puta u općini Gradec jer po uzoru na ove druge veće i mi mali smo, evo imamo donatora jednoga koji je odlučio pomoći, pa tako da smo evo stvarno to digli na jedan visoki nivo. I evo, za danas smo neke malo tu posložile. Imamo znači štrudlu, vučnicu takozvanu, imamo orehnjaču, mađaricu s 10 listova, imamo bijelu pitu, imamo greblicu s aronijom, brkove i domaće kekse. Što je karakteristično? Koji kolači za ovaj kraj? Pa manje više bi bila bučnica, orehnjača i pera. Dajte recept za ovu mađaricu sa 10 kora, vi ste je radili, jel? Da, ja sam ju radila. Recept za mađaricu normalni, kaj znam sad da ne nabrajam sve sastojke, ali stvar je u tome kad se peče, znači morate prije toga napraviti kremu i pečete. Zvarite list van, krema gore. Već je drugi list unutra, krema gore. Jedino je u tome stvar kad je ona s 10 kori i kad je ona toliko recimo čvrsta, kad se ona tako drži. I koliko vremena treba za nju? Ovisi, jel imate nekoga sa strani da vam možda pomogne ili ne. Negde oko 2,5 sata minimalno. Tako su u zabavu i bogatu gastro ponudu brojni stanovnici općine Gradec uživali u zajedničkom slavlju i narodnom veselju.